Dobar dan svima. Sljedećim pokusom ćemo pokazati pojavu ogiba i interferencije valova na dvije pukotine. Pukotine su napravljene od plastelina i ta pojava interferencije je zapravo pojava preklapanja valova koji dođu u istu točku prostora. Pa idemo vidjeti što se dogodi ako radimo ravne valove. Dakle, kad ravni valovi dolaze na pukotine, oni se ogibaju, znači prolaze kroz pukotine i idu dalje kroz vodu. Oni se nakon nekog vremena preklapaju sa valovima koji dolaze iz druge pukotine. Prilikom tog preklapanja nastaju dijelovi vode koji titraju i dijelovi vode koji ne titraju. Znači ako imamo tri pukotine, svaka od tih pukotina postaje izvor novih srednjih valova i oni se susreću u prostoru i interferiraju. Pa nastaju dijelovi vode koji titraju i dijelovi vode koji se ne miču. Dakle, valovi su se na nekim dijelovima poništili, a na nekim dijelovima su se pojačali. Ta pojava interferencije vrijedi za valove na vodi, ali i za sve ostale valove. Konstruktivna interferencija je rezultat pojačavanja valova koji dođu u istu točku prostora, a destruktivna interferencija je rezultat poništavanja valova.